U 12 sati i 19 minuta središnja Hrvatska doživjela je jednu od najvećih katastrofa. Ovaj dio naše domovine pogodio je snažan potres jačine 6,2 stupnja prema Richteru. Najviše je stradala Petrinja. Epicentar potresa bio je tek 3 km od tog grada. Većina kuća uništena je do neprepoznatljivosti. Broj ozlijeđenih još nije u potpunosti poznat. Nažalost, raste i broj smrtno stradalih, među kojima je i 13-godišnja djevojčica. Posljedice su katastrofalne, potres se osjeti u cijeloj Hrvatskoj, a uz Petrinju pogođeno je i sisačko područje te grad Zagreb. U samo nekoliko sati cijela Hrvatska ujedinila je srca. U pomoć prisižu hitne službe iz cijele Hrvatske. Prema Petrinji su krenuli i pripadnici dubrovačkog HGSS-a. Krenulo je 9 ljudi. Dio je krenuo iz Dubrovnika, dio je iz naše ispostave u Neretvi. Krenula je standardna medicinska oprema kao i osobna oprema svih spašavatelja. Sastanak je sa ostatkom kolega iz Hrvatske u Petrinji, odakle će oni dalje se koordinirati ovisno po potrebi, što bude potrebno, ići će gdje bude potrebno. Na raspolaganje su se stavili i vatrogasci iz cijele naše županije. Pripadnici javnih vatrogasnih postrojbi i dobrovoljnih društava također su se uputili prema pogođenom području. Naša županija je stvarno odmah se stavila na raspolaganje glavnom zapovjedniku. Nakon nekoliko vremena on je pozvao i zatražio pomoć. Našu opremu koju imamo za potrese, koju smo sve skupa gradili i radili. Bolje da je nikad ne upotrebimo, ali evo, krenuli su gore momci. Znači vatrogasna prikolica, 2 vatrogasna potražna psa i vatrogasna navalna vozila sa svom potrebnom opremom koja mogu intervenirati na ovakvim teškim intervencijama, vjerojatno možda u najvećim ugrozama koje se mogu dogoditi. Naših vatrogasa je pošlo 30. Ono što svakako vrijedi pohvaliti je veliko srce naših sugrađana. Odmah je osnovana grupa Dubrovnik za Petrinju na Facebooku. Javljaju se brojni Dubrovčani, nude smještaj obiteljima koje su ostale bez domova, odjeću, hranu, brojne udruge i skupine se organiziraju kako bi krenule za Petrinju. Nadležni šalju apel. Naše veliko srce uvijek pokazala Hrvatska, ova naš južni kraj posebno. Gledajte, ne možete. Mislim, to su emocije velike nama i stvarno veliko je srce da dođu u pomoć. Ali ja isto mislim da je bilo bolje da se svi skupa strpe, da poštuju zapovijed. Gledajte, kad dođe previše ljudi, nekad ni to nije dobro. To je bilo dobro da idemo organizirano, kad budemo, da se jave sutra, jer vjerojatno sigurno će jako biti puno posla i u Petrinji, Sisku i svom okolici cijelog kraja. Tako, jedno strpljenje, jer nekad je bolje doći malo kasnije. A evo, tako, a mi idemo ciljano, s tehnikom i opremom, koje možemo pomoći. Poruke podrške šalju iz Dubrovačko-neretvanske županije i grada Dubrovnika. Zajedno s gradonačelnicima Splita, Šibenika i Zadra, dubrovački gradonačelnik donio je odluku o otkazivanju svih planiranih novogodišnjih aktivnosti te uplati od po 150.000 kuna gradu Petrinji. U tom gradu jutro su boravili predsjednik Republike Zoran Milanović i premijer Andrej Plenković s ministrima. Donesena je odluka o ukidanju propusnica za međužupanijska putovanja. U međuvremenu sve raspoložive snage su na terenu. Pred Petrinjom je jedna duga noć. Budimo u mislima s njima.